U nastavku Newsrooma i dalje nam je u fokusu rat u Ukrajini, odnosno i sve njegove posljedice koje se već sada osjećaju. Naravno da ovaj dio paketa sankcija koji su usmjereni prema Rusiji i osjetit će i europski građani, pa tako i Hrvatska. U nastavku emisije o tome razgovaramo sa saborskim zastupnikom MOST-a Zvonimirom Troskotom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i vašim cijenim gledateljima. Vidjeli smo jučer, ovaj rat baca svakakve ideje i propitivanja. Mi za sebe imamo već zapravo jednu ovako dužu krizu koja je izazvala pandemija, pa i dva potresa. Međutim, sada se tu postavlja pitanje koliko država marno i vrijedno puni te robne zalihe. Ministrica jučer rekla da idemo nekakve dodatnu kupnju i pšenica i kukuruza, mesa, određenih vrsta mesa, mlijeka, ulja. Malo je to onako zvučalo kao da nismo dovoljno pripremljeni, pa nema baš svega u dovoljnim količinama. Jasno, u ovom trenutku teško predvidjeti koliko će ovo sve skupa trajati. Jako ste dobro sve dijagnosticirali. Samo bih još dodao, između prehrambene krize i krize koja je pandemija bila i energetska kriza, koje međusobno su sve povezane. Vezano za robne zalihe, vidimo tu nekoliko problema. Dakle, pod broj 1, vi da šta god zagrebete u robnim zalihama, vi u člancima zakona nailazite na državne tajne. Pod broj 1, recimo, vi ni ne znate diljem Hrvatske gdje se negdje te robne zalihe nalaze, što je s jedne strane i u redu. Međutim, s druge strane, vi ne znate ko je dobio, dakle, te koncesije, tko je dobio ta skladišta, kako se ta skladišta pune. I posebno, nemamo ni ravnatelja. Ima gospodin Milatić iz Ministarstva gospodarstva, kao tajnik je vršio dužnosti. Pa da li nemamo osobu koja je zadužena isključivo za to? Slažem se, i ono što je veliki problem, i to smo i postavili u Saboru, a i volio bih da ovdje tu problematiziramo. Dakle, imate u članku 5 zakona da Vlada može raditi preprodaju zaliha. I onda vam se u 2019. godini dogodilo da je upravo Vlada, odnosno gospodin Milatić, koji je vodio tamo strateške robne zalihe, diljem godine je prodao 15 miliona litara nafte i naftnih derivata. Za koliko? Za 60 miliona kuna. Vi kad je napravite računicu, to vam ispada da vam je litra nafte negdje oko 4 kune, što se postavlja pitanje kome ste vi prodavali naftne derivate za 4 kune, koja u 2019. sigurno nije bila toliko jeftina, što znači da je vrlo vjerojatno došlo do nekih pogodovanja u smislu preprodaje. Mislim, inače su te robne zalihe, sjećam se, bilo je tu prilično afera, to nikada nije bilo čista situacija. Osim ovog nepoznavanja količina koliko što imamo, da. Uvijek je bilo problem punili se, gdje su za vršili proizvodi koji su bili namijenjeni za robne zalihe. Sjećam se one afere, to je čak istražno povjerenstvo, čini mi se, bilo onih davnih godina oko pšenice. Znate zašto je to tako? Jer su i po sadašnjem zakonu, a i ranije su stavili prijedlog da bi reviziju trebalo raditi svake 3 godine. Zamislite vi preprodaje silnih tih milijuna i pšenice i ječma i evo sad smo vidjeli naftnih derivata, a da vam revizija dolazi, što državna ili možda neka komercijalna, svaki 3 godine pregledavati šta ste vi prodavali i po kojim cijenama. Evo, primjerice, da je neka prava revizija bila tamo, sigurno da bi se išlo istraživanje kome i zašto je bilo preprodaje naftne i naftnih derivata za samo 4 kune po litri, a cijeli ostali, dakle, narod plaća to po 10-11 kuna. Evo sad smo vidjeli da to ide u plafon, da će se dizati cijene, dakle, i da cijela ova kriza Ukrajine i Rusije, dakle, da će imati velike posljedice i na energente. Imat će velike posljedice sada i određena embarga, jer smo vidjeli da su Sjedinjene Američke Države se pridružile tom zapadnom bloku, pa su blokirale Sberbanku globalno, preko kojih su išla plaćanja tih naftnih derivata koje su kupovali od Rusije. A ono što je sad poseban problem i što će se sigurno odraziti i čime sada Putin i prijeti, jest cijena hrane, da ukoliko se nastave, dakle, ovakve sankcije prema Rusiji, dakle, oni neće imati ništa drugo nego obustaviti izvoz. Dobro, evo danas gospodin Bačić kaže da što se tiče ruskog pa i ukrajinskog tržišta, Ukrajinska je najveća europska žitnica, ali da Hrvatska nije bila toliko sad vezana uz uvoz proizvoda prehrambenih od iste dvije zemlje. Ma gospodin Bačić, ono što on ne govori građanima je da je to valjda, da je Hrvatska jedina zemlja pod njihovim, dakle, vodstvom, gdje se kupuje po puno višim cijenama, a prodaje po puno nižim cijenama, što dovodi do velikih gubitaka, što i skladišta robnih zaliha, što recimo bilo kojeg resora ili energetike ili tako dalje, da mi kupujemo po puno većim cijenama nego što proizvodimo ili nabavljamo. Tako da gospodin Bačić kada govori o tim situacijama, dakle, ne daje pravu sliku, i ono što
Vidim po toj nekakvoj retorici s kojom idu u javnost, sve je to u redu, sve je to pod nekakvom kontrolom, a s druge strane vidite da ministri itekako stavljaju te novce u svoj džep, dolazi do određenih preprodaja zaliha za koje nitko ne zna. Vidite po energetici da se događaju čudnovate stvari, da su to određeni infrastrukturalni projekti tipa hidrocentrala Lešće, gdje su preko noći ukrali 60 milijuna eura. To je samo jedan eklatantan primjer. Imate recimo sad hidrocentralu Senj koja je stavljena pod strateški projekt gdje će se betonirati humusno polje, izazvati određene ekološke katastrofe u smislu prema rijeci Gackoj da bi se proizvelo struje možda čak manje nego što je to hidrocentrala Lešće. Dakle, vi da koji god da resor dotaknete, vi imate afere, vidite sada i ovoga ministra Horvata. Dakle, ministar Ćorić samo što ne završi u zatvoru, što je pitanje sad samo vremena. Dobro, daleko još do toga, nemojte sad prejudicirati. Mislim, treba to javno govoriti iz razloga što ne bi više kasnije bilo nekakvih iznenađenja, da su ti ljudi zapravo 4 godine ili 8 godina provodili mandate da bi se zbrinuli za same sebe, a ne za interese države, što se vidi i po energetici. Mi nemamo i dan danas, nemamo strateški smjer, što se vidi po poljoprivrednim zemljištima gdje vam Hrvatska ima negdje oko 500.000 nogometnih igrališta koje su neobradivi i to su vam gubici negdje oko 2,5 Pelješka mosta godišnje, što znači da Vlada Republike Hrvatske na čelu sa gospodinom Plenkovićem u mandatu izgubi 10 Peljeških mostova i onda se postavlja pitanje i kod gospodina Bačića i kod gospodina Plenkovića kakav je to premijer i vlada koja u jednom mandatu doduše izgradi jedan Pelješki most, ali onda izgubi 10. Da. Vratimo se sada na ovu konkretnu situaciju. Tu smo gdje jesmo sa kapacitetima koje imamo. To naravno uvijek postavlja ovo pitanje lošeg upravljanja sa resursima koje Hrvatska ima. S druge strane, i na ovu zelenu tranziciju nije jednostavno napraviti preko noći. To traje. Što po vašem mišljenju nas čeka u idućih sad nekoliko i tjedana i mjeseci? Znamo, sad smo već ušli naravno debelo u 3. mjesec. Do 1.4. smo imali ove zagarantirane cijene, odnosno nije bilo povećanja cijena plina i struje. Vlada je donijela paket mjera za ublažavanje. Hoće li on biti dostatan? Neće biti dostatan. Neće biti dostatan sigurno, jer će cijene i dalje energenata rast. Mi preko 50% plina uvozimo preko Južnog toka i Mađarske, dakle u Hrvatsku. Mađarska zna da nemamo nikakvu strategiju niti po pitanju plina, niti po pitanju geotermalnih izvora, niti po pitanju nuklearne elektrane i tako dalje, i onda nam na to, dakle, naplaćuju velike marže. Veliko će pitanje isto biti, sad je pritisak na Njemačku i na premijera Scholza, dakle, da li će se oni vraćati nazad na nuklearnu energiju koju je 2013. godine ugasila Angela Merkel. Tu valja naglasiti da je Henri Proliot, on je bio predsjednik uprave francuskog HEPA, EDF, koji je svojevremeno razgovarao sa gospođom Merkel i on joj je pitao na jednom službenom sastanku gospodarsko-političkom između Francuske i Njemačke. On je nju pitao: gospođo Merkel, kako vi koja ste fizičar, evo, zanima me čisto s perspektive nekog koji je inženjer, da ste se odrekli nuklearne energije u Njemačkoj? I ona mu je rekla: kao istočna Njemica i kao fizičarka, ja se nikad nisam odrekla nuklearne energije, međutim moram koalirati sa zelenim koalicijom u Hesse u pokrajini tada, a i zelene vidim kao politički potencijal za CDU koaliciju u budućnosti. Naravno, niti se dogodila politička koalicija, dakle, njemačka ekonomija je kao takva krahirala i sad je veliko pitanje na koji način će oni su čak i ugljenokope otvorili, dakle, da bi nadoknadili svu onu energiju koju su imali i dobivali, pogotovo za autoindustriju iz nuklearnih elektrana. Pitanje je, dakle, šta će se dogoditi u Njemačkoj. Pitanje je isto tako, a važno je, sve povezano, tko će dobiti na predsjedničkim izborima u Francuskoj. Dakle, da li će to biti Macron ili, recimo, Le Pen. Le Pen dosta zagovara nuklearne elektrane, koje što sad nešto Macron najavljuje, vjerojatno samo zbog predsjedničkih izbora. Dobro, koji je vaš stav u Mostu? Evo, recimo baš prema nuklearnim elektranama, nekako nisam sad mogla iščitati. Nije mi odbojna ta ideja, reći ću vam zašto. Prije svega zato što svaka peta od ovih žarulja se napaja iz nuklearne elektrane Krško. Vidim po našim susjedima, dakle, da i Slovenija ide u smjeru dodatne nuklearne elektrane i da je gospodin Ćorić dosta često u Ljubljani i sagledava tu opciju, dakle, da li će se Hrvatska isto priključiti. Dobro, dakle, to je pitanje. Mislim da Slovenci tu nisu izrazili ništa službeno ili neopće razmišljaju u pravcu da bi se nastavio nekakav paket koji imamo sada s njima oko Krška. Ali razmišljaju i idu ka tome. Mađarska vam gradi drugu nuklearnu elektranu Paks.
Pitanje sad... To, ali to ništa ne znači da je to dobro. Zapravo vidjeli smo na primjeru Fukushime, mislim da je čak sutra obljetnica te havarije, da je dovoljan taj jedan trenutak u kojem je šteta dugoročna i neću spominjati sad ni Černobil, ni svega ono što... Slažem se s tim, mislim, da... Tu je trebalo odvagati neke rizike, naravno, za i protiv. Mislim, danas se naravno rade nuklearke koje su jako Finska, sigurne, tako je. Ali s druge strane uvijek postoji taj neki zazor. Ja bih odvagao sigurno. Ono što jesmo u našoj interpelaciji, jesmo postavili pitanje našem premijeru, vladi, s obzirom da je najavio nekakva dugoročna savezništva strateškog tipa sa francuskom vladom, pa nas je interesiralo šta to znači uz kupovinu Rafale aviona, koji još ne znamo šta je s tim. Dakle, da li to znači možda da će Hrvatska u energetskom smislu ići u smjeru nuklearnih elektrana? Pa, to je mislim nešto da je Hrvatska potpisnica ovih 10 zemalja članica koje su... Je, ali šta to znači? Da li je to samo potpis ili je to nešto što ćemo mi stvarno razmatrati? No, neovisno o tome, dakle, mi ležimo na geotermalnim izvorima i te koncesije kupuju Švicarci, Turci. Ne vidim razloga zbog čega to ne bismo mi napravili, s obzirom da je Hrvatska agencija za ugljikovodik, dakle, tu postoje već inženjeri iz INE, koje itekako bi znali automatski već plasirati proizvode i proizvoditi energiju i struju, dakle, iz geotermalnih izvora na sličan način kao to što to radi jedan Island ili recimo jedna Mađarska. Dakle, i s time bismo mogli onda revitalizirati i grad Zagreb, koji ima sad velikih problema sa plinom, ali i s druge strane određene županije kao što je Podravska, dakle, i onom dijelu prema Slavoniji, gdje bi iz te energetike, dakle, mogli napajati i cijelu Hrvatsku, a možda i izvoziti, s obzirom da smo stvarno bogati sa tim izvorom. I s druge strane, ono što se postavlja pitanje jesu i solari. Mi imamo već određene inicijative koje... Mostov projekt, odnosno program. Strategija. Da. Moramo razmišljati strateški. Pitali ste šta napraviti. Dakle, mi imamo već sad rješenja gdje, recimo, na Krku se rade određene solarne elektrane. Dobro, Krk je, oprosti što vas prekidam, jedan od rijetkih, ajmo reći, u odnosu na cijelu Hrvatsku, mikro područje koje je pokazalo da se može biti samodostatan. Tako je. Oni su tu dosta... Imaju dosta problema s HEP-om. To treba isto naglasiti, određene tamo lokalne samouprave koje bi to preuzele više na razini samouprave gdje HEP nema toliko prostora i određene vlastite kuće, a i misle raditi određene energetske simbioze na razini škola i hotela, gdje bi hoteli za vrijeme ljeta, dakle, crpili električnu energiju iz škola koja bi bila zatvorena, a po zimi kada su hoteli zatvoreni bi škole crpile, dakle, električnu energiju iz hotela, i to je odličan model. Sad je već primjenjiv i mislim da trebamo ići u tom smjeru, pogotovo, dakle, privatna kućanstva i, dakle, obnova, dakle, kuće i fasada, dakle, da ne gubimo toliko energije. Dakle, to je definitivno nešto što strateški trebamo promišljati. Da, dok mi razgovaramo, slikom sebe, vi ste sad spomenuli francuskog predsjednika, to strateško nekako hrvatsko pozicioniranje prema Francuskoj, što smo vidjeli po kupnji njihovih borbenih zrakoplova. Malo prije u Versailles stigao i naš premijer Andrej Plenković. Puna je tema koje u ovom trenutku tište Evropsku uniju, bez obzira na ovo pokazano jedinstvo kada je u pitanju rat u Ukrajini. Međutim, evo, vidimo sada i njemačkog kancelara Olafa Scholza. Kažem, jako puno tema. Kako vi gledate na ovaj odgovor Evropske unije na cijelu ovu krizu, a sada i na rat u Ukrajini? Iznenadio me odgovor Evropske unije. Nisam očekivao da, s obzirom na tolike razlike unutar Evropske unije i načine razmišljanja, da ćemo se uspjeti kao Europska unija i skup suverenih zemalja tako brzo homogenizirati. Tako da podržavam sve ovo. To mi je vratilo vjeru u cijeli koncept. Čega, Europske unije? Tako je. Ja nisam kao takav euroskeptik, nego sam više osoba koja bi zastupala suverenije stavove Republike Hrvatske, jer smatram da s obzirom na sva naša postignuća i šta možemo napraviti, da ne bismo trebali biti samo neto uvoznici i znanja i, dakle, i energenata i tako dalje, nego da bismo puno više mogli ponuditi mi kao narod nego što uvozimo. A vezano za vaše pitanje, dakle, općenito rat u Ukrajini, mislim da je to velika katastrofa za čovječanstvo, da općenito rat, dakle, gdje god da se događa, nije dobar. Sjetite se samo i sukoba koji se dogodi između Armenije i Azerbajdžana. To je isto gorilo nedavno. Evo sad imamo, dakle, da već preko milion Ukrajinaca je iselilo iz zemlje.
Na kraju dana... Samo toliko ih je u Poljskoj, više od 2 milijuna. Da, 2 milijuna je, samo u Poljskoj toliko. U 2 tjedna rata. Na kraju dana gledam i te mladiće ruske vojske koji ginu u Ukrajini, dakle i te majke isto pokapaju svoje sinove. Za što? Dakle, nikom nije jasno. Tako da, drago mi je da se Europa po tom pitanju spojila i da imaju određena zajedno promišljanja. A s druge strane, dakle, treba napraviti sve, dakle, da se sada osnaže, dakle, sve one granice, dakle, prema istočnom dijelu, pogotovo tamo sad Poljska i onaj dio, da taj rat se ne prelije i da dalje ne eskalira. Dobro, ali je li onda Ukrajina zapravo najveća žrtva te konstantne borbe koja je neko vrijeme bila očito u zapečku, sada se ali prisutna je to tema i opravdanje, kako Rusi kažu, za vojnu operaciju, to širenje NATO-a, iako je posve jasno da Ukrajina ni prema svom trenutnom statusu i uređenju i demokratskim nekim procesima i korupciju koja ima, je daleko od članstva. Ima problem sa svojim teritorijem jer bi to trebalo riješiti prije nego se krene uopće u cijelu proceduru. No, definitivno je najveći gubitnik ukrajinski narod. Mislim, ko će više vratiti sve te silne milijone ljudi? Pitanje je gdje će se oni sad raseliti. Rekli ste sami da je preko 1 milijun ih je sada u Poljskoj. Svaki dan to više rasti i kako će i dolaziti vrlo vjerojatno i u Hrvatsku. Dakle, ti će ljudi ostajati u zemljama gdje su odselili i više se neće vraćati u Ukrajinu. Tako da, pitanje je šta će od Ukrajine ostati i u šta će se to pretvoriti i dokle će ovo trajati. Dakle, moje pitanje je ekonomsko... Dobro, ali baš nas to... Kažemo, u ekonomiji smo dostali... Da. Tu je sad pitanje... baš ovog najgoreg dijela, a to je zaustaviti tu humanitarnu katastrofu, krvoproliće i ratne zločine. Dakle, kakav je tu odgovor Zapada? Pipka li previše, jer zapravo svi govore o tome da... Mislim da Zapad je jako oprezan u smislu da ako se dignu određene članice NATO-a direktno, da onda dolazi direktno do svjetskog rata. To je nešto što u ovom trenutku, dakle, u svim rizicima koje se događaju, mislim da sve zemlje žele to izbjeći, a opet s druge strane na sve moguće načine dakle, se pomaže što humanitarno, što oružjem Ukrajini. Vidim da dosta ljudi, dobrovoljaca odlazi u Ukrajinu, što nisu neki službeni vojnici i nisu službena vojska koja je poslana od strane vlada. Međutim, s druge strane, dakle, na sve moguće načine se pomaže Ukrajini i ono što je nevjerojatna stvar, da je Ukrajina uspjela zaustaviti tako moćnog protivnika u ovom trenutku, što me podsjetilo na 1991. godinu kada su se našli borili protiv puno moćnijeg protivnika nego što je bila Hrvatska. Ukrajinci isto misle da ih baš mi možemo najbolje razumjeti u kakvoj su situaciji upravo zbog tog našeg iskustva 90-ih i Domovinskog rata. Vidjet ćemo u kom smjeru će to dalje ići. Nadamo se da će što prije prestati patnja tih ljudi, da će rat prestati, iako po svemu sudeći po ovim diplomaciji koja se odvija paralelno sa borbama ne uljevaju nadu da će ovo tako uskoro završiti. S tim da, evo, vidim da su sportaši opet u Ukrajini odigrali najveću ulogu, kao što su sportaši 1991. godine dakle, radili na priznanju Hrvatske i na općenito da nam se pomogne. Dinda i braća Kličko i poznati ovi ukrajinski sportaši rade na tome i ostali su svoj ukrajinski narod, što je izrazito pohvalno. Dobro, jedan od braće je političar, pa na taj način. Ali je isto i ime koje je stavio, dakle, to ime za svoj narod. Gospodine Troskot, hvala vam lijepo. Vidjet ćemo naravno i kako će Hrvatska se snaći u ovim svim mogućim krizama koje nisu nimalo lake, a već smo zapravo iz jedne krize ušli u ovu drugu. Nisam optimista, ali vidjet ćemo što će donijeti dani pred nama. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Idemo na kraću stanku. Do kraja Newsrooma bit ćemo uživo u Lavovu, bit ćemo uživo na poljsko-ukrajinskoj granici. Već znamo, Poljska je zemlja koja je primila do sad najviše izbjeglih Ukrajinaca, više od 1 milijun. Naravno, razgovarat ćemo i o pomoći na koju Ukrajinci mogu računati ovdje u Hrvatskoj. Ostanite s nama.